Potkraj svibnja ove godine na kontejnerski terminal na Brajdici teretni brod iz Šangaja dopremio je opremu vrijednu 23 milijuna eura i time ponovno ucrtao riječku luku na karte modernih kontejnerskih terminala u svijetu. U ovim trenucima traje otvaranje novih 320 metara kontejnerskog terminala, a što to znači za gospodarstvo Rijeke s predstavnicima investitora otkriva nam Ranko Stojanac. Pozdrav iz Rijeke, danas je veliki dan za ovaj grad. Ajde da i mi nešto skupo i važno otvorimo. Danas je tako i službeno počeo s radom prošireni kontejnerski terminal na Brajdici. Oni su to nazvali Brajdica, novi početak, a oni su Jadranska vratka, tvrtka koja ima 30-godišnju koncesiju na kontejnerski terminal. S nama je u gostima Sanja Šijanec, rukovoditeljica ljudskih resursa, je li tako? Tako je, dobar dan. Kako posla imate s ljudima? Kakvi su ljudi ovdje na kontejnerskom terminalu? Pa evo, ja mogu sa zadovoljstvom reći da su naši radnici zaista odlični i uopće ne pretjerujem, bez ikakve lažne skromnosti možemo biti apsolutno ponosni na njih i bez njih sve ovo skupa ne bi bilo ni moguće. A žene među kontejnerima? Pa evo, žene su jedan vrlo bitan dio kod nas i mi smo ponosni na to, tako da lučka djelatnost nije rezervirana samo za muškarce. Dobro, konkretno što se to danas događa na kontejnerskom terminalu? Otvarate 300 metara, čini mi se, novo pristanište. Pa evo, da budemo točni, otvaramo 320 metara novog pristaništa. Dakle, već imamo 280 metara starog pristaništa uz novi. To će naravno povećati naš kapacitet skoro za duplo, te će omogućiti pristanište, to jest prihvat dva broda istovremeno, što je vrlo bitno jer naravno da to povećava našu konkurentnost prema drugim susjednim lukama, povećava naš kapacitet, poboljšava našu razinu usluge, što je iznimno bitno. I novo pristanište, naravno, to uvijek napominjemo, ima veći gaz, dakle veću dubinu. A gaz je vrlo bitna stvar. Prije neki dan imali smo slučaj da je jedan brod morao u Trst ići na iskrcaj, odnosno na pretovar, zato što je bio prenizak gaz. Tako je. Zato je ovo, evo, velika stvar za nas. Zaista ne želimo da se to više dogodi. Dobro, osim pristaništa, tu su i novi uređaji, to su dizalice nove, novi mostovi. Tako je. Mi imamo sada sve skupa 10 novih dizalica. Sve skupa je vrijednost samih dizalica više od 24 milijuna eura. Mi imamo dvije nove post Panamax obalne dizalice koje imaju puno veću dohvatljivost. Dakle, opet mogu raditi veće brodove, više brodove. Prema tome, investicija je jako velika. Činjenice govore da jedan Trst i Koper susjedni su 3 do 5 puta veći od nas. Tako je. Evo, mi zato u zadnjih dvije godine, otkoliko je grupa filipinska ICTSI, dakle većinski vlasnik kontejnerskog terminala, smo uložili preko 30 milijuna eura sve zajedno. U idućih 20 godina planira se uložiti još 35 i uz sve to mi planiramo do kraja 2015. udvostručiti sadašnji promet. To je sigurno jako teško, neće biti lako, ali evo, mi se nadamo da ove investicije i svi ti preduvjeti će nas upravo dovesti do toga. Evo, mi trenutno sada u prvoj polovici godine vidimo dakle 12% veći promet nego u istom periodu prošle godine, što nije malo, pogotovo u ovo doba recesije. Prema tome, evo, mislimo da smo na dobrom putu. Dobro, ali isto vrijeme Riječka luka je kompletno pala prometom u odnosu na druge. Pa da, evo, gledajte, mi radimo naravno različite terete, pa je to teško uspoređivati, ali evo, mi smo zaista ponosni na naš dio, iako moramo reći da suradnja sa manjinskim vlasnikom Lukom Rijekom je odlična. Oni imaju, dakle, unutrašnji terminal, također kontejnerski na Škriljevu, koji također izvrsno radi, prema tome, evo, svi skupa se trudimo da pokažemo cijeloj ovoj regiji da mi zaista možemo puno bolje. Dobro, isto vrijeme, Rijeka kreće sa izgradnjom Zagrebačke obale, to će biti jedan drugi kontejnerski terminal, a sve to u sklopu luke. Kako će djelovati dva mala kontejnerska terminala, što nije bolje jedan pošteni veliki? Pa gledajte, to je naravno strategija države, lučke uprave, teško je nama kao privatnom vlasniku to komentirati, ali evo, mi zaista vjerujemo da će to biti uspješno i da će biti tereta i više, dakle da ni ta dva terminala neće moći opskrbiti sav teret koji će dolaziti u Rijeku. A kako će dolaziti? Čime? Kad nema čime? Mislim da je željeznica vrlo bitan ovdje problem. Apsolutno, gledajte, mi trenutno imamo prvi projekt koji je dijelom financiran od Europske unije, koji se zove Go Rail Go Green, koji upravo ide u tom smjeru da se željeznica pojača, ali evo, mi zaista imamo sva uvjerenja od
institucija koje moraju, da će željeznica u sljedećih par godina, infrastruktura da će biti poboljšana znatno. I to je naravno ono što mi trebamo. Ulazak u Europsku uniju, to će puno promijeniti poslovanje vaše tvrtke? Apsolutno, gledajte, mi time dobivamo cijelo tržište Europe, čiji smo dio i zaista vjerujemo da će to znatno povećati naš promet. Naravno, nadamo se. Hvala lijepo, Rijeka time postaje praktički prva luka doticanja u Europskoj uniji u Jadranskom moru. Eto toliko iz Rijeke.